poluvremenu jadranskog derbija na semaforu je osvanula fotografija uz poruku: Ivana, hoćeš li mu učiniti najsretnijem čovjeku na svijetu? Naš vjerni navijač Mario Bušić zaprosio je djevojku Ivanu Turkalj, koja je oduševljeno pristala na njegovu prosidbu uz aplauz cijeloga stadiona. Sad će nestat rezultat, a ukazat će se jedna magija. Ove slike su ti poznate, jel da? Vidi ovo, Ivana, hoćeš li me učiniti najsretnijim čovjekom na svijetu? To je Super Mario! I sad kadar prema Ivani. Ivana, imaš samo dvije varijante. Jedna je pobjeć bez obzira, a druga je to! Kissing spot! Imamo uspješno napravljenu prosidbu. Rekli bi pravi muškarčine, rekla je da protiv Hajduka. Neopisivo. Budalo jedno. Još samo treba pobjeda i... To je to. Dan ne može biti savršeniji, ali i ovako je... Hvala vam svima, hvala vam svima, predivni ste. Hvala, hvala NK Rijeci, hvala organizatorima, hvala svim divnim ljudima. Hvala. Ivani i Super Mariju želimo puno sreće u braku, te još puno slavlja i veselja uz pobjede Rijeke.